Drage gledatelji, dobra večer svima. Drago mi je da se ponovno vidimo u našem dobrom terminu na televiziji Hope Channel. Drago mi je da možemo i nastaviti sa našim serijalom proučavanja serijala Isusov život. I drago mi je da nastavljamo sa našim trećim dijelom, odnosno završnim dijelom tematike Gozba u novoj kući. Naime, u našem trećem dijelu naslov našeg predavanja ili proučavanja biti će Isusov sud ili Isusova usporedba. Kakav je zapravo Isusov sud nad Marijom, kakav je sud nad Šimunom i kakav je sud nad ovim postupcima koji je Šimun napravio ugošćavajući Isusa i kakav je sud nad Marijinim aktom ili dijelom pomazanja kroz pomast. Čitamo iz Evanđelja po Luci, 7. poglavlje, 44 do 50. Od 44. stiha do 50. stiha. I okrenuši se k ženi, kaza Šimunu. Vidiš li ovu ženu? Uđoh ti u kuću. Vode za noge moje ti ne dade, a ona mi je suzama noge oblila i kosom ih glave svoje otrla. Cijelova mi ne dade ili poljubca mi ne dade, a ona, od kako uđe, ne presta me ili ljubiti. Uljem mi glavu ne pomaza, a ona mi pomašću pomaza noge. Zato su joj, kažem ti, Oprošteni mnogi grijesi, jer uzljubi mnogo, a komu se oprašta malo, malo ljubi. A njoj reče, oprošteni su ti grijesi. I sustolnici, svi koji su bili oko njega, počeše govoriti među sobom, tko je ovaj koji grijehe može opraštati. A ženi reče, tvoja te vjera, spasila idi u miru zanimljivo da isus sada ovdje šimunu izriče sud nad ovim djelima i kaže isus šimunu pa vidi vidiš li ti ovu ženu vidiš li ti mariju sada ovdje tu grešnicu koju ti nazivaš grešnicom kako je ona pokazala svoju ljubav, a kako si ti pokazao svoju ljubav? Kaže, ja sam ti ušao u kuću, a ti mi nisi ni vode za noge moje dao. Sjećate se tamo u Postanku u 18. poglavlju, četvrti stih, kada su ona tri čovjeka, među kojima je bio i Jahve, došli kod Abrahama, i Abraham je pred njih donio vodu da operu svoje noge. To je kod Hebreja bio izraz zahvalnosti i gostoprimstva ili gostoljubivosti. A vidimo da Šimun, iako je pozvao Isusa, na neki način je minimalno pridavao pažnju tome što je on tu došao. Kao da je htio, poznavajući farizijski mentalitet, samo odraditi taj posao. Znate ono, kada nekome napravite neku dobru stvar, kada ste napravili nešto značajno za njega i kada vam on samo radi reda onako donese neki poklončić ili vas ugosti radi reda bez imalo osjećaja, bez imalo onako srca, bez imalo ljubaznosti. E tako je ovdje bilo kod Šimuna. Isus izriče sud i kaže ušao sam ti u kuću, a ti mi čak ni tu osnovu za koju svi Hebreji i Abraham i svi mnogi i farizeji znaju da je osnova, ti mi čak ni to nisi dao. Čak ni vodom kaže, nisi moje noge oprao. A onda usporedba ide, kaže, a ona mi je, ne samo da nije vodom, ne samo da je vodom oprala moje noge, nego je ona čak suzama koliko joj je bilo drago što sam došao, jer sam ju spasio od njenih grijeha, jer sam joj iz nje, kaže, istirao sedam zlik duhova, kao što kaže, u 8.2 u Luci, u nastavku, ona mi je, kaže, iz te zahvalnosti, iz tog srca, kaže, ona mi je suzama noge oblila i kosom mi je, kaže, otrla. Kaže, i kosom glave svoje mi je otrla noge. Njezino, kaže, djelo ljubaznosti, kaže Isus, je zaista veliko. Ona zna da joj je puno oprošteno. Ona zna što je sve radila. Njen osjećaj grešnosti i njen osjećaj poniznosti je velik. I ona je kroz ovo dijelo dala meni sve. Sve. A ti, Šimune, si dao minimalno. Kako si dao minimalno? Minimalno si dao ne samo u vodi, nego si minimalno dao u tome, kao što u nastavku kaže, nisi me ni poljubio, nisi me ni cjelovao. A ona, otkako je ušla, kontinuirano, kontinuirano kaže me ljubi. Kaže, ne mi noge cjelivati. Znate ono kada netko od izraza zahvalnosti dođe do nekoga i ono izljubi ga cijelog. Znate ono kako kažu u, u, kod nas u Hrvatskoj kad se ljudi susretnu, pa ono kad se krenu ljubiti, ono, pa di si brate, nisam te vidio, ili di si prijatelj, di si kolega, nisam te vidio godinama. Pa kad, te, kad, se krenu na određen način ljubiti, pozdravljati, to je na neki način djelo ljubaznosti, ono, osjećaj ti onako govori da ti je tu netko bitan, da je netko došao, da idem mu dati sve, ono, idem iznijeti pred njega sve moguće, idem ga poljubiti, ono, došao mi je u kuću, idem iznijeti vodu pred njega. Idem sve moguće, evo, razmišljajmo u današnjem našem kontekstu kako bi se to zapravo odrazilo. I tako Marija kaže, neprestano je ljubila Isusa. I kasnije kaže, uljem mi glavu nisi pomazao, Šimune. Opet stavlja usporedbu. Kaže, sada u 46. stihu imamo usporedbu između običnog ulja na grčkom elajon običnog ulje, maslinovo ulje koje se koristilo tamo u Jeruzalemu i u Betaniji, obično ulje koje se može kupiti svakde, osnovna stvar, kaže, ni to mi kaže nisi dao, obično ulje. A kaže, ona mi je pomašću od 300 denara, od 300 denara, kaže, ona mi je pomazala noge. Ona je u toj usporedbi, Isus kaže, dala sve od sebe. Sve što je zaradila, sve što je imala, njen miris, njene ljubavi i njene ljubaznosti je bio velik nad njenim oproštenim grijesima. A ti kao da nisi ni svjestan da sam ti ja potreban. Nisi mi čak ni ulje, kaže Isus na glavu pomazao. Što je osnova, što je minimalno da se odradi. Ti si samo mene pozvao čisto radi reda. Ali da li je tvoje srce preobraćeno? I kroz ovu cijelu, kroz ovaj cijeli razgovor, Isus pokušava dopreti do šimuna do kojeg dopire ova priča, zato je i zapisana tu. A vjerujem, dragi gledatelji, da dopire i do svakog od nas. Jer mi smo isto često puta samopravedni. Često puta ćemo druge odbaciti. Ali, ono što je zanimljivo, Isus poznaje okolnosti koje su nas dovele do naših grijeha. Tako je poznavao okolnosti koje su dovele do grijeha Marije. Marije Magdalene. Tako poznaje okolnosti koje su mene dovele do grijeha. Tako poznaje okolnosti koje su vas dovele do raznih grijeha. Prije nego što ste možda upoznali Krista. Ali ono što je zanimljivo, Isus kaže, u Rimljanima poslanici kaže ovako, kaže, još dok bi ja smo griješnici, Krist ili ja, kaže, umirem za vas. Krist umrije za nas. Kaže Kristi, ja umirem za vaše grijehe. Još dok bi jaste grešnici. Još dok smo bili bez Boga. Još dok smo činili razne loše stvari. Evo ja sam kratko ispričao šta se kod mene dešavalo. Kako sam ja svoj život upropaštavao sa svojim sebičnostima. Na određen način. Ali svi mi, kaže, smo bili kao ovce. Svi smo mi lutali. I Krist je došao radi takvih. I zato, kada spoznamo da je svu našu ljagu oprao, da je oprao sve naše grijehe koji su ništa za razliku od njegove milosti koja nas može pokriti kaže zato mu dajmo zahvalnost zahvalnost od srca zahvalnost zbog njegovog spasenja kaže zato što su svoj oprošteni mnogi grijesi kaže u 47. poglavlju 47. stihu u 47. stihu zato kaže jer su oprošteni mnogi grijesi, ona je uzdubila mnogo. Imajmo taj osjećaj da su nam oprošteni mnogi grijesi i da nije bilo lako Isusu kada je gledao sve što smo radili. Kao što je Šimuna htio osvjedočiti, tako osvjedočava i svakoga od nas. Da je velika naša potreba za njim. Možemo reći presušna ili nasušna u ovome svijetu, u ovom beživotnom svijetu na odrađen način da je potrebna voda života koja dolazi od Isusa. Isus daje rijeku života koja teče, daje nam svoju ljubav i daje nam mnoštvo blagoslova. I zato kaže, kojemu se oprašta malo, malo ljubi. Isus ovdje želi reći, tko nije svjestan svoje potrebe za mnom, tko misle da je njemu samo malo oprošteno, a ne puno, tko nije svjestan da sam ja radi svih njegovih grijeha morao ići na križ, primiti najtežu smrt zbog svih njegovih grijeha, tko nema taj osjećaj da je na određen način probao mene na križ, taj netko kaže malo ljubi. A u Bibliji piše ljubav pokriva mnoštvo grijeha. Kao što je Krist umro za nas, svojom ljubavlju za nas, tako i mi, kaže, ako ljubimo puno i ako dajemo svu svoju ljubav, svu svoje, svo svoje vrijeme i svo svoje biće Bogu u molitvi i drugim ljudima, bližnjima u našem životu, onda, kaže, su nam pokriveni mnogi grijesi. A ako odrađujemo kao Šimun, religiju i sve što imamo u našim životima povezano sa Bogom samo minimalno, samo onoliko koliko je potrebno, mi onda nismo svjesni potrebe za Kristom. Krist nam ovdje otvoreno kaže, kaže, tko misli da mu je malo oprošteno, kaže, taj ljubi malo. Ali tko je svjestan veličine moga križa, veličine moje žrtve, koja je za vas sve, kaže, napravljena i za nas sve prolivena ta krv, kaže, tko je toga svjestan, taj ljubi i daje sve od sebe. Kao što je Isus rekao onom bogatom mladiću, kaže, odi i podaj sve što imaš siromasima i idi i slijedi me. On je isto samo formalno držao Božje zapovjedi, ali nije imao Božju ljubav u srcu. Nije bio spreman ono što ima podijeliti sa bližnjima. Zato, dragi gledatelji, sve što mi imamo, svaki resurs koji postoji u našem životu, bilo da je vrijeme, bilo da su razni darovi, bilo da je pomoć drugima, bilo da je novac, bilo da je bilo što, dajmo od toga dijela i drugima. Tako što dajemo Kristu tako ćemo dati i ljudima koji su oko nas. Jer kaže, ne možemo ljubiti Boga kojega ne vidimo ako ne ljubimo brata kojega vidimo u potrebi. Zato znajmo da su svi i naša obitelj i svi s kojima se susrećemo u velikim, velikim potrebama. I zato Isus izreće svoj konačni sud nad Marijom i kaže, tebi su oprošteni grijesi. Tebi u tvom životu kaže, se vidi da su ti grijesi oprošteni. Ja sam ti ih oprostio, ja sam izagnao zle duhove iz tebe, dao sam ti novi život i kaže, ti si svoju ljubav pokazala prema meni. I zato što, si, što ljubiš, vidi se kao što ovdje kaže da su ti grijesi oprošteni i ja ti ih praštam. I onda su svi oko njega rekli: pa tko je ovaj? Nisu bili svjesni da oko njih. Stoji na određen način sin Boži koji izriče ovo sve Šimunu tako što e, govori o Mariji Magdaleni. Jer kaže okrenuo se prema ženi, kao što kaže u 34. stihu, okrenuo se prema ženi i kaže, govorio je Šimunu. I svi su to slušali. Svi su to slušali. I zato kažu, pa kako ova ima snagu čak i grijehe opraštati. I to je bila snaga osvjedočenja. I koliko je zapravo velik naš Bog. I kaže, a ženi je rekao, tvoja te vjera spasila. Idi u miru. Imamo li tu vjeru, dragi gledatelji? Imamo li spoznaju da je živi Isus? kraj nas. Imamo li spoznaju da sve što je ovdje govorio i Šimunu i Mariji i mnogima koji su bili oko njega da govori i nama danas. Jer vjera se usredotočuje na ono što mi možda fizičkim okom ne vidimo. Vjera nije samo vjera da Bog postoji, nego vjera da Bog djeluje u našim životima, da je dobar i dan danas, da će doći uskoro po nas. I ta vjera, ako ju imamo, će i nas danas spasiti i dati nam mir. I tko nam onda može reći, kao što kaže u Bibliji, evo ga, ova je grešnik, evo, ovog osuđujem. Kaže u Bibliji, nitko neka te ne osudi. Ja sam umro za tebe. Ja sam te zazvao po imenu, kaže Bog. Ti si moj. Ja sam te otkupio. Ja sam za svakoga od vas došao, na ovaj svijet umrijeti. I doći ću ponovno po vas kada budem uskoro uspostavljao svoje kraljevstvo na ovoj zemlji. Zato je zaključak i poziv, dragi gledatelji, sva naša tri dijela, da je Bog velik i kadar oprostiti. Da je Bog taj koji želi da u našem srcu prebiva pokajanje zbog svih naših grijeha, ali pokajanje koje će proizvesti puno ljubavi za sve ljude koji su oko nas. Pokajanje koje će slušati glas Duha Svetoga koji će nam reći daj sve Isusu, ne možda nardovu pomast, ali daj svoje vrijeme, daj svoje resurse, daj svoje darove Isusu. Dođi u crkvu, budi u crkvi, budi na blagoslov svima bližnjima. Gdje goda jesi, prenosi radosnu vijest. Gdje goda jesi, budi kao što je bila Marija. Budi onaj koji će dati doprinos, koji će dati sve od sebe za druge, koji će dati svaku svoju misao, svaki svoj osjećaj, svako svoje dijelo drugima. Budi taj koji će napraviti promjenu i onda će Isus reći kao što je rekao Mariji. Ovo dijelo što ga učiniš će se govoriti među svim svjetovima. Ovo dijelo koje učiniš je pod prismotrom svih anđela koji su sada na nebu. Jer, ja, dragi gledatelji, svi anđeli i Krist prate naše živote. Mi smo pod istražnim sudom. Isus, kao što je sudio ovdje ženu i Šimuna i sve ostale, tako sudi i nas. I želi da svatko od nas pristupi ka pokajanju i da u svom životu donesemo plod promjene. Da budemo svjesni koliko je velik. I zato je vjera bitna. Vjera koja se usredotočuje na ono što je u riječi Božoj zapisano i sve što nam je krist rekao i sva ljubav koju nam je dao je nama na raspolaganju zato idemo se povezati sa bogom idemo biti sa njim i idemo nositi radosnu vijest sa srcem kao što su nosili apostoli u djelima apostolskim idemo biti ti koji će biti svjetionici koji će biti žižak u ovoj tami koja je u ovome svijetu. Idemo biti oni koji će biti Božja djeca. Pognut ćemo glave na molitvu. Dragi Isuse, ti nas blagoslovi svojim duhom svetim i osvjedoči nas u našu potrebu za pokajanjem. Gospode, mi znamo da smo puno toga loše gradili, čak i danas, gospode, postoji puno toga što možemo bolje raditi. Ali ti budi taj koji ćeš nam dati svijest o ovisnosti o tebi. Gospode, upali plamen u našim srcima, upali žar koji nas vodi ka drugima, da drugima donesemo radosnu vijest, da drugima pokažemo ljubav da drugima pokažemo ljubaznost kao Marija i da drugima dok su još živi dok još prebivaju sa nama i naša obitelj i naši susjedi i članovi crkve i svi naši bližnji da im možemo donijeti ono što si ti nama dao a to je ljubav to je nesebičnost i to je sve svi osjećaji sve dobro što prebiva u nama Gospode još jednom te molimo za sve nas koji ovo slušamo, koji ovo gledamo. Hvala ti što imamo priliku tvoju riječ čitati. Zapali, gospode, u nama plamen duha svetoga koji će goriti da druge dovedemo tebi. Ni pod koju cijenu da ne odustajemo, nego da idemo samo naprijed gledajući u tebe, Kriste. I ti ćeš onda reći, tvoja te vjera spasila, kao što si rekao Mariji. Gospode, hvala ti na svemu i čuvaj na sve u našim životima i daj da se uskoro svi susretnemo na nebu da se uskoro svi susretnemo na oblaku slave i da idemo s tobom u jedan ljepši i bolji život. Hvala ti na svemu u Kristovo ime. Amen. Dragi gledatelji, hvala svima na pozornosti. Vidimo se u idućem terminu, idući petak, gdje ćemo nastaviti sa serijalom proučavanja Isusov život. Hala